U Narodnoj skupštini danas nova runda dijaloga vlasti i opozicije. Predlog koalicije Srbija protiv nasilja o promeni ustavnog zakona je neprihvatljiv, to je juče rekla na vanrednoj konferenciji za novinare predsjednica parlamenta Ana Brnabić. Deo opozicije do petka donosi odluku o izlasku na beogradske izbore. Šta je sve sporno u predlogu Srbije protiv nasilja? Zašto svi lokalni izbori ne mogu da budu u ovoj godini u istom danu? Da li je moguć kompromis? O tome ćemo da razgovaramo sa Branislavom Ivkovićem, članom glavnog odbora SNS-a. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našao. I sa Vladimirom Gajićem, on je predsjednik Narodne stranke. Dobro jutro i dobrodošli. Ana, pozivu. Dakle, recite mi, čemu se nadate? U narednih 48 sati znaćemo ko izlazi na izbore, da li izlazi na izbore, koji su dogovori postignuti, kojim dogovorima se vi nadate? Uveren sam da Đilas i njegovo okruženje neće izaći na izbor. Njima je jasno kako je raspoloženje u narodu, jasno je koliko su pogrešni potezi koji su povlačili posle decembarskih izbora, jer su se kao luzeri ponašali kao pravi cinkaroši. Upravo ovaj Evropski parlament koji je juče pokazao odnos prema državi Srbiji i građanima Srbije, da se žale na svoju rođenu državu, da pričaju takve priče da mi je bilo sramota da slušam šta su sve govorili u tom Evropskom parlamentu. Razgovarali su sa Fiolom von Kramon i njih 100–200 koji više nikad neće vidjeti Evropski parlament jer će ih promeniti njihovi građani u njihovim zemljama. Tražili su sankcije i naravno da se to odrazilo na javno mnjenje u Srbiji, pre svega u Beogradu. Dobro, ali nisam vas pitala kakvi će rezultati, kako je raspoloženje građana prema njima. Neće izaći. Znači, mislite da će biti bojkot? Jovana, Vladani i Bane ne nose bele cipele, nećemo da izađemo. Znači, moraju svi da nose bele cipele, da izađu. Naći oni razlog da ne izađu na izbore. Pa lepo je rekao u jednoj emisiji jedan analitičar, direktno Đilasu, da on u stvari na izlasku na izbore čuva svoju poziciju u delu opozicije. Hvala Bogu, opozicija ima još. I tu je suština. Znači, oni traže razlog da izađe izbore. Pazite, oni sada traže. Izbori su trebali biti realno 28. aprila i da Beograd može da živi. Građani ne znaju da Beograd živi na privremenom finansiranju. Danas opštine maltene da nemaju za plate jer nije izabrana nova vlast. U gradu Beogradu nije održana skupština. Znači, privremeno finansiranje živi. Grad je faktički zaustavljen u razvoju. Samo su započeti projekte u životu, ne započeli se ništa novo. I u suštini, umjesto da bude 28. aprila, izaći se u sused da bude 2. juna i da kažemo dve stvari se, kako se razume, i primenjuju od tri tražene stvari. Oni sad traže da se promeni zakon, da se ponovo raspišu izbori i da budu tek u septembru, oktobru. Kako vi vidite trenutnu situaciju, dakle, kada je reč o beogradskim izborima? Šta se dešava i šta se čeka? Dakle, jel smo opet u situaciji ko je prava opozicija, ko je lažna opozicija, ko će na izbore, ko će da bojkotuje? Jel cela opozicija čeka odluku Srbije protiv nasilja, hoće li u bojkot ili ne, ili, recimo, vas to ne interesuje? Manje više sve ste u pravu. Narodna stranka izlazi na izbore sigurno. Mi smo doneli odluku još pre 3–4 nedelje na predsjedništvu stranke da ćemo izaći na izbore. Ovo što sad vidimo kao politički problem ili kao što Srbija protiv nasilja kaže da je ustavna kriza, mada je ja ne vidim uopšte, kad je u pitanju takva konstatacija. Ono što oni traže, postoje sad tu dve ravni, jedan je politički, jedan je pravni. Pravno, ovo što predlažu je nemoguće. U kom smislu je nemoguće? Pa nemoguće zato što imate vrlo jasnu odredbu člana 205 stav 1 Ustava koji kaže da se za sprovođenje promene Ustava donosi Ustavni zakon. Mi sada nemamo promenu Ustava. Ustavni zakon je u ovoj novijoj istoriji donesen dva puta. Jedan put kada je izglasan Ustav 2006. godine i drugi put kada su izvršene izmene i dopune Ustava povodom ove pravosudne reforme 2021. godine. Ustavni zakon ima karakter, da vam objasnim to ukratko pravno kako to stoji, ima karakter prelaznih odredbi. Znači, to je jedan most, Ustavni zakon služi kao most između starog i novog Ustava. I on se iscrpljuje s provođenjem imperativnih odredbi Ustavnog zakona koje mora obično sve da sprovede Skupština. Znači, nakon Ustava 2006. bio je Ustavni zakon je dao čitav niz naloga Skupštini koje zakone mora da donese. To se također dogodilo i sada. U tom smislu izmena Ustavnog zakona, oni predlažu da se izmeni taj Ustavni zakon iz 2006. Znači, posle 18 godina. To je nepostojeća stvar u praksi. To je nemoguće zato što se ne radi o ustavnoj promeni. Znači, mora bi da bude ustavna promena, da je došlo do nekih ustavnih promena ili kroz amandmane ili da donesemo novi ustav da bi se doneo ustavni zakon. Prema tome, ta odredba ustava je potpuno jasna i ova obrazloženja koja sam juče i prekjuče čuo, mislim, zaista pravno ne stoje, a na kraju krajeva postoji i odluka Ustavnog suda u tom smislu od pre, mislim, 7-8 godina, koja to govori, znači čak i kada bi Skupština, odnosno vladajuća većina, pristala na ove promene Ustavnog zakona, mislim da bi Ustavni sud, ako bi se držao svoje odluke, u jednom sličnom slučaju doveo u pitanje ustavnosti odluke. Tako da, to je sad jedna ravan politički. Odjel koji inače daje preporuke kad su u pitanju republički izbori i predsjednički, on se ne bavi lokalnim izborima. A evo da kažemo, sada postoji neka volja da dođe do nekih izmena. Ono što je poboljšanje izbornih uslova, što opozicija smatra da bi bilo fair da dođe do nekih promjena radi poboljšanja izbornih uslova. Koja opozicija? Cela opozicija? Ja se isto slažem sa nekim promjenama. Čak mislim da su predlozi koje je dala Narodna stranka daleko efikasnije nego ovi koje daje Srbija protiv nasilja. Reći ću vam ako vas to bude interesovalo o tome. Ono što... Jedna stvar su izborni uslovi. A datum izbora nema veze sa fair izbornim uslovima. To je politički zahtev. I sad, beogradski izbori ne mogu da se održe po ustavu i po zakonu o lokalnim izborima posle 2. juna. Nema nikakve dileme. A lex specialis koji pominje Srbija protiv nasilja? Pa lex specialis to znači da opozicija sada traži nešto protiv čega se inače godinama bori. Lex specialis je jedan način da zaobiđete postojeći pravni poredak. Opozicija se brunila protiv lex specialisa kad je u pitanju Beograd na vodi, ja mislim s pravom. Bunila se protiv lex specialisa kad je u pitanju Expo, ja također mislim s pravom. Sad mi sad tražimo lex specialis. Opozicija traži lex specialis da bi promenila ustavne i zakonske rokove. Mislim da to ne može da se radi. I sad, beogradski izbori, znači, ne mogu da se pomere. Lokalni izbori koji, sve lokalne skupštine su 2020. godine konstituisane negde u avgustu mesecu. Znači, rok za izbore je tamo negde i juli mesec. Više nema ni ovih uslova, protekli su rokovi da predsjednici opština daju ostavke pa da se izazovu, zato što nema više zakonskih rokova za to. Moralo bi ovdje u konkretnom slučaju da svaki odbornik u 90 opština podnese ostavku da bi se izazvali ranije izbori i eventualno održavali 2. juna. Znači, to je nemoguće. Ono što je moguće i što bi možda vladajuća većina mogla da napravi kao ustupak je stvarno izbori u sred leta. Mislim da je datum neki koji se vidi neki 21. juli, ako je to nedelja. Mislim da je to stvarno vrlo nezgodno svima i da može da se produži mandat. To je lakše nego da se skrati, jer skraćivanje mandata utičete na prava onoga koji je izabran i na njegov mandat koji je ustavno određen na 4 godine, ali bi mogli recimo da se održe u septembru ili oktobru, ali ne beogradski, nego samo lokalni izbori Srbije. I to je pravno sigurno ovako, pošto vam kažem. Dobro, sad ste nam napravili pravnu analizu. Dakle, i vi ste i govorili o svemu ovome o čemu sad pričate, ste već do sad i govorili u medijima. Dakle, ali politički me interesuje. Dakle, od momenta od 17. decembra, kada smo imali izbore parlamentarne i beogradske, do danas, koliko zahteva je bilo na stolu, zahteva opozicije? Kad kažem zahteva opozicije, ko je danas opozicija? Dakle, vi se danas nalazite u jednoj situaciji u kojoj je svojevremeno bio, recimo, i Boško Obradović, bio je i Dragan Đilas, pogotovo od kako je priča da je Vuk Jeremić otišao u Njujork kao specijalni izaslanik predsjednika Vučića. Dakle, vi se sada u jednom delu opozicije vodite kao lažna opozicija. Svako dođe u jednom momentu na dnevni red na tu temu. Ja sam o tome govorio nekoliko puta da je to, da kažem, u najmanju ruku politički neukusno da neko sebi uzme za pravo da određuje koja je prava opozicija, koja nije. Recimo, ja ili Narodna stranka, ja lično, nisam nikad ni minut bio u koaliciji ni sa jednom vladajućom strankom. celog svog života i političkog i ovog uopšte. S druge strane, recimo, kada je gospodin Đilas u pitanju, koji je inače sebi uzeo za pravo da određuje koja pozicija, on je bio uz podršku SPS-a, je bio gradonačelnik 2 puta u Beogradu. On je postao predsjednik u drugom mandatu, predsjednik Košarkaškog saveza, uz izričitu saglasnost tada premijera, a danas predsjednika Srbije. Sve druge, ima još nekoliko stranaka koje su unutar Srbije protiv nasilja, koje su bile u koaliciji sa danas vladajućim strankama. U ovom periodu, od kada je Srpska napredna stranka na vlasti, kroz G17, kroz Demokratsku stranku, kroz razne druge političke forme. Prema tome, naš stav je, stav Narodne stranke, mi idemo nekim trećim putem, mi to zovemo srpski put. On nije, da kažem, ako su to ta 2 pola u tom duopolu, ni Vučić ni Đilas, nego smatramo da ima puno ljudi u Srbiji koji, recimo, ne vide njih dvojicu za svoju političku opciju. I mi tražimo u tom smislu svoj put. Vodimo samostalno svoju politiku. Znači, nismo išli da prosimo u Evropsku uniju da se donese rezolucija Evropske unije. Nismo išli da prosimo da se ovde sprovodi međunarodna istraga od strane nekih stranih država u vezi sa izborima iz decembra meseca. I zbog toga, ne znam zašto se ovi drugi čude otkud prisustuju američki ambasador i ambasador Evropske unije na ovom dijalogu prošle nedelje u Skupštini. S obzirom na sve te akcije koje su sprovodili, 2 dana pre toga je Demokratska stranka tražila da Evropska unija odredi specijalnog izaslanika koji će da bude medijator u pregovorima između vlasti i opozicije, kao da smo mi u nekom, stvarno u nekom ratu. Tako da, mislim, u pravom ratu. Tako da, mislim da to ne treba da ih čudi i sad, naravno, naljutili su se, vidim, na američkog ambasadora, s kojim imaju inače odličnu političku saradnju, zbog toga što je on izrazio sumnju u kredibilitet bojkota izbora. Tako da, ja mislim lično da je to katastrofalna šteta za opoziciju da bojkotuje izbore, pogotovo ove lokalne izbore po Srbiji. Ali vidite tu svoju šansu? Pa da vam kažem nešto, naravno, mislim, oni neko odluče... Jel vas brine što će da bojkotuju ili se radujete? Ne, nemam prema tome nikakav odnos. Mislim da je to odluka u korist njihove štete, jer spojeni izbori, opozicija je tražila, da vas podsjetim, prošle godine u septembru prvo je bilo ne dolaze u obzir izbori dok se ne ispune zahtevi građana na protestima. Sećate se toga. Isključivo, neće se na silu, se neće dozvoliti da se održi izbori. Onda posle 2 meseca, tad se Narodna stranka s njima razišla. Je bio zahtev ultimativan da budu izbori u decembru i to spojeni. I onda je vlast priključila još 60 opština u Srbiji. Nego da se raspišu do kraja godine pa je postupno prodati. I spojeni izbori ne odgovaraju opoziciji, zato što opozicija nema infrastrukturu koju je u stanju organizacijona da prati izbore istovremeno u 90 opština u Srbiji. Zato u decembru mesecu, mislim, ja to uvek javno govorim, oni o tome ćute, na 20% biračkih mesta u Srbiji opozicija nije imala kontrolu. Uopšte. Nije to 20% biračkog tela, ali 20% biračkih mesta. Na preko 220 biračkih mesta u Vojvodini nije bio ni jedan predstavnik opozicije. Prema tome, zahtev da se održe istovremeni izbori u Beogradu 2. juna, i beogradski i lokalni, on je protiv interesa opozicije, tako da ja ne razumem taj zahtev da tražite nešto što ste već radili u decembru i što vas je koštalo. Mi smo u decembru, opozicija izgubila 60-0 u opštinama po Srbiji, deklasirani smo u Pokrajinskoj skupštini Vojvodine, deklasirani smo na republičkom nivou i jedino gde je nerešeno je u Beogradu. Tu nije pobedio niko. SNS nije pobedio, nije ni izgubio, opozicija nije uspela da pobedi i zato imamo nove izbore. To nisu ponavljeni izbori, nego novi, zato što je tako po zakonu, jer nije uspela se konstituiše vlast. Mi smo tražili kao Narodna stranka, pošto naši mandati, mi smo imali odbornike u prethodnoj skupštini, ti mandati nisu prestali, zbog toga što mandati prestaju izborom novih mandata. Mi smo tražili da učestvujemo u ovim pregovorima. Nije nas niko zvao, jer mislim da imamo pravo, s obzirom da su beogradski izbori u pitanju, da kažemo nešto u uslovima. I ja sam dao 2 uslova, 2 predloga, koji vrlo efikasno mogu da, kažem, otklone sumnje koje su bile do sada, a to su sljedeći. Prvi, da se u zakonu o lokalnim izborima uvede jedna nova odredba koja će da kaže da građanin koji je promenio prebivalište, na primjer preselio se iz Niša u Beograd, ne može u sljedećem izbornom procesu da glasa u Beogradu. ne može da mu se ukine biračko pravo pasivno, može da glasa u Nišu i dalje, ali u prvim narednim izborima u Beogradu, da li su oni za 3 meseca i za 3 godine ili za 4 godine u prvom narednom periodu ne može da glasa. Tako bi se sprečilo... Znamo gde to postoji? Kod nas bi to otklonilo sumnju da ima izbornog turizma. Ako vlast stoji iza toga da nije bilo izbornog turizma, nikakav problem nije da ovo uvedu. To je prva stvar. Druga stvar, da gradske i opštinske izborne komisije imaju obavezu da skeniraju i da objave upotrebljene biračke spiskove. Objave na svojim sajtovima. Tako će svaki građanin moći lično da izvrši uvid. Da li je konstatovano da je on glasao kao što jeste ili eventualno konstatovano da je glasao ako nije, a to je pomoć našim građanima koji žive u inostranstvu i gde je, da kažem, najveća sumnja da li su njihovi glasovi eventualno zloupotrebljavani, je da mogu to da provere i da utvrde. Ako to nije tačno, mislim da vlast nema razloga da se oko toga brine. Tako je, sa advokatima je dugo, nisam ovako sedeo 15 minuta, ali dobro, pametno si govorio. Hteo sam da kažem, isključivost je veoma opasna i u životu, naravno, u politici još više. Opozicija koju, ja nju zovem stalno nasiljem protiv Srbije, a zovu se zvanično Srbija protiv nasilja, je obiru isključivošću. Odnosno, kakav je Đilas, takva je ta opozicija. Oni napadaju ambasadora Hila. Sada napadaju Vuka Jeremića. Ja mogu Jeremića misliti što god hoću. A šta mislite o Vuku Jeremiću? Ali on je, Vuk Jeremić je povukao jedan patriotski potez. I sad je ovo trenutak da govorimo. Opozicija nešto mora da bude, to je aksiom, mora biti patriotska. A možemo se mi svađati i opozicija i pozicija i oko kulture, i oko prosvete, i oko zdravstva, i oko policije, i oko vojske, oko saobraćajnih sistema. To jeste tuča za opoziciju, ali u pitanju država. A oko čega se svađate danas sa opozicijom? Pa prvo, niko se ne svađa sa opozicijom. Pazite, imate više opozicije. Meni je drago što ovog sagovornika imam danas jer je pokazao kakva opozicija treba i da bude. Čovjek je pametan, razložan, naveo je ključ argumente. Ne slažem se, naprimjer, sa ovim da ne može da glasa. Ko će vam platiti troškove da ide ka Nišu da glasa? Hoću da kažem... Ne slažete se, jel to ste rekli? Hoću da kažem, nema slaganja uvek. Ali kada je u pitanju patriotizam, kada je u pitanju država, tu mora da bude isti pristup. Pa najbolji primjer je ova nesreća koju obeležavamo 3. maja. Beše 3. maj, 3. jun. 3. maja. Pazite, u Pragu, u Češkoj, je bila 2 puta veća nesreća. Nikom nije palo na pamet da pravi proteste i da proteste koristi za jačanje svoje opozicijog delovanja, nego su svi bili patrioti, podržali su državu, podržali su nesreću tih roditelja koji su ostali bez dece. Pa dobro, tu je opozicija bila ujedinjena, tu je bila i stranka u kojoj je gospodin Gajić. To što su oni koristili tu situaciju za proteste, da bi omasovili se, na kraju se svedeo rezultat, rezultat je bio 0. Oni su degradirali sebe i svoje uticaje. Ali neću o tome govorim. Znači, opozicija koja god daje, koja da li je desna, leva, nije bitno, mora da ima aksiom u pristupu državi, a to je da država iznad svega i da treba se štiti interesi države. Unutar države možemo opozicije, sve vrste opozicija, sve pozicije, kako god je komponovano... Jel vas brine bojkot dela opozicije? Apsolutno me ne brine. Taj bojkot dela opozicije je projektovan. Oni će smisliti 1000 razloga da ne izađe, postavili su uslov da mora da se menja ustav. Znači njima je jasno da to ne može. To su te bele cipele o kojima govorim. Oni će kazati na kraju svi građani Srbije moraju se bele cipele da bi mi izašli na izbore. Kraj, tačka. Oni na izbore ne smeju da izađu. Njihov rezultat je katastrofalan na narednim izborima. Jasno im je da su degradirali sebe razne Marinike, Biljane, kako se zove ona ekologija. Najsramotniji govor u parlamentu je ta održala. Stojićimirović, kako se preziva. To je sramota. Mene je bila beda što sam građanin iste države sa njom. Razni Gruhonjići, ona žena iz Valjeva, Lalićka, kako se zove, što je iz Valjeva, hoće Vojvođansku. Znači, svi oni koji se okupili su se toliko izbrukali svojim potezima, nastupima u Dubrovniku i tako dalje, da znaju da će loše proći. Oni na izbore, taj deo opozicije neće izaći. Deo opozicije koji su u takvoj situaciji očuvao i koji u takvoj situaciji stavljaju ipak interes države... Ko je to? Pa, svi oni ostali, sem ekipe oko Đilasa. Svi oni ostali su pazišta rata. Razumete? I znali su da su građani iz države Srbije i dejte Srbije. Pazite, vi zovete strane ljude da dođu da ocenjuju, da sude, da materni policijom da upravljaju, da bi se neko lažno glasanje pronašlo da je bilo glasanje. Dobro, ali vi mislite da je mesto i Hilu i Žiofreu bilo na onom sastanku, s obzirom na to da ih je pozvala Ana Brnabić? Pazite, ona je njih pozvala zato što je prethodno bio poziv dela opozicije koja je otišla u ovaj Savet Evrope da pljuje i bruka država Srbije. Nije važno zašto ih je pozvala. Ja vas pitam da li mislite da im je mesto bilo tamo. Ja pretpostavljam da ih je zato pozvala. Oni po meni uopšte nisu tu trebali da budu. Njeno je pravo da ih pozove, ali prosto mislim u političkom smislu, ako hoćete i u marketinškom smislu, da je pametno što ih je pozvala da na licu mesta vide kako se ponaša taj deo opozicije koji je došao da kuka i moli za podršku, da se uvedu sankcije. Oni su od onoga Nemca koji zastupa nemačke, germanske interese ovde, traže da se uvedu sankcije. Čovjek je to tačno izjavio. Dobro, jel mislite da je vlast napravila dovoljno veliki kompromis i da je sad bilo dosta? Apsolutno. Mene da pitate, po meni je trebala Skupština da se formira odmah. SNS imao 62 glasa. Interes grada Beograda, interes građana Beograda... Pa zar nije 58? Ne, imala je 62 glasa, sigurno. Sigurno imala 62 glasa. Interes građana Beograda je bio da se formira vlast i da se je dalje. Upravo je vlast, želeći da pokaže i legitimitet celoj priči da raspisala nove izbore. Normalno je bilo da budu 28. aprila da bi što pre grad počeo funkcioniše. Onda je zbog tog istog dela opozicije koja predvodi Đilas, Marinika i ostali, raspisana posljednji datum od 2. juna. I znalo se da oni neće izaći. Njima je sve, izašlo se sa svim kompromisima ka njima, naštetilo se čak gradu Beogradu i njegovom razvoju, pogotovo oči 2027. godine, i više kompromisa nema. Dovoljno je kompromisa bilo. Kraj, gotovo. Više da dokazuju... Jeste sigurni? Ja mislim da je vlast time pokazala... Jeste sigurni da nema više kompromisa? Nema više kompromisa. Pa ne vidim razlog za dalje kompromis. Ne vidim apsolutno razlog. Miroslav Aleksić kaže da će do petka biti doneta odluka. Dakle, poznajete dobro Miroslava Aleksića. Dobro. Koliko su isključivi, kao što kaže gospodin Ivković, ili nisu? Ako mogu ja da odgovorim na pitanje koje ste profesor Ivkoviću postavili u vezi sa prisustvom ambasadora Hila i ambasadora Žofrea. Dobro, pa rekli ste već. Pa ne, ali mislim da vam kažem što ne znam koji su razlozi predsjednice Skupštine, koji god da su, to je nedopustivo. To ostavlja sliku o Srbiji koja je ružna i koja deluje kao da su to neki kolonijalni upravnici koji dolaze da se bave lokalnim izborima. Ajde da su ovi republički parlamentarni izbori, pa kao na evropskom smo putu. Pa dobro, Hill je bio jedan od posmatrača, sećate se. Znam, ali mislim, to je bilo stvarno... To ostavlja jedan utisak koji nije dobar za Srbiju. Ja mislim da je to bila greška, ali mislim da oni koji su sada protiv toga ne treba da se čude, rekao sam iz kojih razloga, zbog akcija koje su preduzimali pred toga, oni ne treba da se čude. A predsjednica Skupštine nije smela da ih zove. To narušava dignitet Republike Srbije i ja mislim da je to greška. Ni jednog ni drugog ambasadora. Nikoga, ni trećeg. Jednostavno tamo nemaju što da traže. Ima jedan strašan klip koji možete da vidite na društvenim mrežama gde pre više od 20 godina Zoran Đinđić o tome govori. Kaže, ovdje se, i u to vreme, kaže, ovdje se pojedini ambasadori ponašaju kao šefovi političkih stranaka. Zovu naše ministre na ručak. Pa je postavio pitanje u tom klipu da je moguće da neki naš ambasador izvodi nemačkog ili britanskog ministra na ručak. Da li može ostaje da mu padne na pamet takvu stvar da pokuša da uradi. Zato to je problem, ja mislim da i na tim pojavnim stvarima moramo da čuvamo svoj dignitet. Na Aleksića, dakle... Ovo što ste me pitali, ja znam... Prilično pouzdano da je većina članica, znate, oni imaju preko 10 stranaka unutar Srbije protiv nasilja, većina članica je protiv bojkota izbora. To sam sigurno. I tamo je veliki sukob. I nije uopšte sigurno, mislim da lokalne izbore po Srbiji neće bojkotovati sigurno. Što se tiče beogradskih, nije nemoguće da jedan deo izađe na izbore, a drugi deo da bojkotuje. Mislim da nemaju jedinstven stav. Bili su pre neko veče i kod ambasadora Hila na večeri. Ne znam, možda su se dogovorili, pa neću da govorim ko, ali možda su sad donali neku odluku koju ću da objave. Na večeri kod ambasadora Hila? Tako nešto. A kako vi to znate? Pa znam. To mi je posao. To mi je posao da znate. Da budemo obavešteni. Dobro, ali sad tako kad kažete, hoćete da kažete da u stvari mislite da je ambasador, ne znam, mislite da ambasador Hill pokušava da ih nagovori da izađu na izbore? Pa on je posle onog prisustva kao posmatrač, kao što vi kažete. Ne, kažem da je bio 17. decembra kao posmatrač na izborima. Da, posmatrač i na ovom dijalogu pre neki dan u Skupštini, tako isto predstavljeno od strane gospođe Brnabić. On je posle rekao da oni nemaju razumevanja za bojkot. To Amerikanci stvarno nisu nikad imali verovatno u svojoj istoriji rekao bojkotovo izbore. Tako njih nemoguće, pa oni prirodi stvari to i ne razumeju. Ali on to direktno rekao i dezavuisao je položaj opozicije na taj način. A sad ovo što se sad događa u sred izbornog ciklusa, to isto je jedna šumonijada. U sred izbornog ciklusa, jer su otvorene su izborne radnje, SNS koalicija je već predala izbornu listu, već teku, da kažem, ti rokovi za prikupljanje potpisa, koji su negdje, ja mislim, do 12. i 13. maja je posljednji dan kad treba 20 dana pre izbora, mora da se predaju izborne liste. U sve tog procesa se prave neki dogovori da se izmene neki zakoni i ja mislim da će vladajuća većina i da izmeni zakone. Ne treba im za to vlada, možda skupštinska većina, poslanička grupa možda predloži da održi sednicu i da izmeni. A je to sad sve unutar izbornog procesa. Tako da mi nismo nikad, nije to nikakva posebnost ove sadašnje vlasti. Mi od 90. godine, od kad je uveden višepartijski sistem, do danas nikada nismo imali fer izborne uslove i poštene izbore. Mislim, u nekom smislu da to nije sporno ni kod jedne strane koja učestvuje na izborima. Mi nemamo, to nije naš kulturni model. I to je društveni problem. Ali vi ste, evo, vi ste od 90-ih. Ne slaže se da nisu bili pošteni, bo vi su pošteni sigurno. A da se pokušavalo izaći u susret drugoj strani. Znate, opozicija ima zadatak da bude onaj Kalimero koji stalno govori da je ugroženi, da je nepravda i tako dalje. I onda da bi se vladajuća većina pokazala kako treba, ona sada vrši određene izmene, prilagođava njihovim zahtevima ono što se može. Ne, ali nova konstatacija da od 90-ih nismo imali fer izbore... Nije tačno, apsolutno nije tačno. Apsolutno nije tačno. Konačni rezultati pokazuju. Ja sam ušao u vladu kada je SPS imao samo 120 poslanika, pa je sa Novom demokratijom morao da pravi većinu. Pokojni Jordan Aleksić i Sloba Radlović su ušli tamo. Kakvi su bili rezultati, ali fair... Bili su izbori fair uvek, ali zadatak opozicije uvek da kuka da nisu fair. I ja to razumem, to je njihov zadatak. Ali da prvi put u istoriji izbora se događa da toliko zajuni ova ekipa, koliko ima 10 stranaka oko Marinike i Đilasa, da toliko zajuni, da ide da cinkari Srbiju, da pljuje o njoj, da traži sankcije, da sada traži nemoguće stvari, evo izmenu ustava čak, u stvari to je bežanje od izbora. To je dokaz. Ja sam očekio da će taj Milan Jovanić, neki relikt DSS-a, biti kandidat za gradonačelnika. Miloš Jovanić. Miloš, izvinjavam se. Ja, dobro... Vidim se, imenima jako teško svoje. Pa ne, pravo da vam kažem, nebitan narod mene baš i ne privlači. Ja važnim ljudima pamtim imena i prezimena, a ovako pamtim likove. Znači, Miloš Jovanić, možda to i radim namerno, Miloš Jovanić je relikt DSS-a. Pa zato što ga ne poštujem. Pa taj čovjek se zalagao da je Kosovo unutar Srbije, govorio da je priča o genocidu i da je laž, a sad ide s onima koji se zalažu da je genocid u Srbiji i da Kosovo treba da se otcepi. Ali nije se baš on zalagao. Ma jeste tako. Izvukao se čovjek od priče o patriotizmu prešao u sasvim drugu priču. Zato i namerno grešim. Kad ja grešim, znajte da je nepošten čovjek. I to je tako. Znači, ja sam očekio da će Miloš Jovanić biti kandidat za gradonačelnika. Nema nikoga drugog da stave. Zato su ga i privukli ka sebi, zato je on prilagodio politiku sa njima. Ali oni su shvatili, imaju ni analize javnog mnjenja, shvatili što se dogodilo. I mislim, i neka ne izađu. Konačno će scena politička biti očišćena od onoga što ne valja, bit će normalna opozicija, normalna sadašnja konglomerat vlasti. Kako prođu na izborima, tako će biti gotovo. Pa dobro, ali nije malo ljudi glasalo za njih da... Možete da ne poštujete Miloša Jovanovića, ali Kako se odnosite prema njihovim biračima? Pa pazite da vam kažem, sigurno postoji nezadovoljstvo kod građana Srbije i to uvek ima. Vi uvek imate nezadovoljan broj ljudi, zato postoje izbori, zato se traži većina 50% plus 1 da odlučuje. U Americi je razlika nekada 0,5. Dobro, i osim što kažete tim biračima, vidite ljudi, ovi što oni za koje glasate ne valjaju, šta im nudite, šta im kažete još? U Beogradu. Šta im kaže Šapić? Izvolite, gospodo, ja nisam Šapić. Pitajte Šapića. Ja nisam Šapić. Prema tome, pitajte njega. Ali što se tiče Beograda, izvolite, vidite... Vi stojite u stu koaliciju, tako? Šapić je vaš kandidat. Vama su danas gosti jedan od najuglednijih advokata i jedan od najuglednijih profesora Beogradskog univerziteta. I danas vi imate vrednost ovde. Međutim, u izborima izgubile su se dve ključne stvari koji su suštinski bitne za izbor i za te birače o kojima se vi brinete. A to je politika stranaka, program stranaka. Koji ste program vi čuli od ovog dela opozicije koja traži... A zato vas i pitan za Šapića. Pa zato ti ja... Šapić pripada SNS-u. SNS ima rezultate koje pokazuje, ima planove šta će da radi. Šapić je deo Srpske napredne stranke i rezultata koje je podigla. Tačka. A meni ne dozvoljavaš da ti kažem sljedeće. Osnovno je program, drugo su kadrovi. Koje kadrove ko nudi? Da vidimo. Šapić je bio 2 puta najbolji vaterpolista sveta. Izvinite, time je Šapić pokazao da ume da se suoči sa zadatkom, da se bori. Treba da budu ljudi koji su nešto ostvarili, koji su neko i nešto u svojoj oblasti. Ako je seljak, da primenjuje najbolje agrotehničke mere, da ima najbolju proizvodnju po hektaru kukuruza, pšenice ili fantastičan broj grla stoke sa velikim količinom mleka koju daje. Ako je inženjer, da ima rezultate kao inženjer. Ako je advokat, da ima procese sa kojima se ponosi da je nevine ljude izvukao od zatvora i dokazao se nevini što su lažno optuženi. Znači, moraju biti ljudi. Koje ljude nudila je do sada opozicija? Izvinite, molim vas. Koga nudi Đilas sa svojom ekipom? Mariniku Tepić? Ovoga, kako se zove, Aleksić? Pa jer mi znamo kakav je đak bio. Jer mi znamo za priču o njemu i njegovom tastu i fondovima. Izvinite, koje ljude nude oni? Vi ako pogledate SNS, ajde da se saberemo šta je ko uradio. Da se vidimo. Ja ću rado da sedem ispred svih kako se zvala ona ekipa što je potpisivala za opoziciju, da je bio onaj čuveni batinaš, glumac i poznati režiser, Bjelogrlić, jel? Ajde da se izmerimo ko je šta uradi u životu. Izvinite. Znači, bitni su ljudi i bitan je program. Ima opoziciji pametnih i kompetentnih ljudi. Ima, koji su kandidati takvi? Izvinite, ko je bio za gradonačnika kandidat? Ja sam bio. A ne, pa ti si bio. Ti jesi bio. Ja te poštujem, izvini, ko je Đilas bio? Dobro, ali ne može da se kaže tako angro. Ima, naravno, u svim strankama ima pametnih i kompetentnih ljudi i imaju stranke opozicione, bez obzira koja je u pitanju neke ideje koje su, ja mislim, solidne. Kampanja ide o beogradskim problemima, izgleda neće ošto da se govori. Ne. Kako sad deluje, ne. Tako izgleda. Sad imamo i ove međunarodne teme koje prekrivaju sve ostale teme samo po sebi. To je krajnje normalno i za očekivati, tako da vidjet ćemo. Možda nešto stigne, jer se kaže o Beogradu. Recite mi za kraj, da, verovatno, kada prođe sve ovo, da, kad prođu izbori. Jel mogu ja nešto da kažem za Beograd građanima? Ja vas pitam. Evo, ja mogu da kažem. Prvo, počinje izgradnja novog mosta preko Save, kojim će se 4 trake ulivati i izlivati u tunel od Ekonomskog fakulteta do 29. novembra, valjda se sad zove Despota Stefana, čime će se skoro 20% saobraćaja iz grada, iz površina, Terazije i ostalo izvući direktno koje idu ka Pančevu. Da će se početi da gradi sad tunel, obilaznica unutrašnjeg Beograda, nastavak preko Ade Cigalijevoga mosta, ući će u tunel saobraćaj, ići će ka autoputu ka Nišu. Znači, da se gradi metro, i da će metro zaista biti završen 1900. Stvarno, kandidovali ste beogradske teme koje su velike. Hoću da kažem, stvarno se gradi već sada, pa samo jedan kružni tok na Novom Beogradu koliko je rešio problema koji je urađen pre mjesec dana. Za kraj da se vratimo na velike teme. Dakle, rekli ste da Narodna stranka pruža punu podršku bivšem predsjedniku stranke Vuku Jeremiću, jer je njegov angažman vrhunski patriotizam. Da, i tu se slažete. Apsolutno. Ali recite mi, kako je moguće da je Vuk Jeremić od ljutog protivnika Vučića, od čoveka koji ide da se bije, kako smo videli u jednom momentu, postao specijalni zaslanik? Da razumem vaše pitanje. Moguće je kad pravite razliku između onoga što je država i onoga što je predsjednik ili najmoćniji politički čovek u jednoj zemlji. To je velika razlika. Znači, Vuk Jeremić je tamo zato što je kompetentan, zato što je iskusan, ima jedno ogromno iskustvo, jako je, da kažem, relativno mlad čovek u diplomatskim poslovima, bio je predsjednik Skupštine Ujedinjenih nacija, jedan korak mu je falio da postane generalni sekretar Ujedinjenih nacija, bio je ministar spoljnih poslova Srbije, ima velike kontakte u svetu, značajne, zna tačno šta treba se radi. Ja sam siguran da Srbija nema kompetentniju ličnost za ovu sada poziciju koju je on dobio, da pokuša nešto, jako je to vrlo teško. Da li ste znali vi kao njegovi prijatelji, saradnici, kolege da će pozvati predsjednika Srbije? Znao sam. Da mu je namera da ga pozove, da se ponudi, da pruži pomoć za Srbiju? Ja mislim da nije to mnogo ni važno. U svakom slučaju, predsjednik države je smatrao da je dobro i važno za Srbiju da da Vuku Jeremiću da ode u tu misiju kao specijalni zaslanik i da pokuša nešto da... Je li razmišljao Vuk da li da prihvati? Razgovarao je sa mnom, pošto smo nas dvojici i prijatelji, a i s obzirom da sam predsjednik stranke, to je naravno bilo nam je jasno da će to izazvati u javnosti i pozitivne i negativne efekte. Ja sam mu pružio kao i stranka apsolutnu podršku. Mislim da je njegov napor vredan pažnje. Da li će uspeti, to je nešto što ćemo vidjeti. Šta će on raditi, osim što će predati to pismo? Nije to samo predaja pisma, to je jedna misija. On je tamo već nekoliko dana, obavlja, mislim, po 10-ak razgovora dnevno. Nije to samo to nošenje poruke predsjednika Srbije je, da kažem, simbolično i važno, naravno, ali nije Vuk Jeremić tamo u funkciji poštara, nego u funkciji nekoga ko pokušava da popravi poziciju Srbije u vezi sa glasanjem o toj rezoluciji, jer bi usvajanje te rezolucije sigurno Srbiji nanelo ogromnu štetu u političkom smislu. Mi to čitamo kao da postoji opasnost i oko eventualnih zahteva za reviziju Dejtonskog sporazuma i održavanje Republike Srpske. Biće vrlo neugodno za Srbe da dok traje svet taj datum 11. juli bude dan kojim se obeležava genocid za koji su optuženi Srbi kao nacija. To je u suprotnosti sa odlukama Međunarodnog krivičnog suda koji je individualizovao tu krivičnu odgovornost, nije se sudilo naciji i narodu, nego pojedincima. Od kojih se ograđujete ili se ne ograđujete? To je također u suprotnosti sa presudama Međunarodnog suda pravde u Hagu, ovog drugog suda kojom je odbijena tužba Bosne i Hercegovine protiv Srbije za genocid. To je sve u suprotnosti sa ovom rezolucijom koja se sada nameće. Ono što je paradoksalno, jedan tviteraš je postavio, odnosno jedna gospođa pametna iz Novog Sada, jedno pitanje, ima li neko od ovih sponzora, ovih početnih sponzora rezolucije, a da nije izvršio genocid u svojoj istoriji? Apsolutno. I to je ono što je paradoks. I Vuk Jeremić tu sad ima jednu nezahvalnu ulogu da pokuša, on to radi sa najvećim zadovoljstvom i ja mislim da samo čovek koji nema nikakav pregled političke igre to može da vidi kao problem. Samo mi recite za kraj, dakle, da li se vi ograđujete od tih individualaca koji su optuženi za počinjeni zločin? Pa naravno, mislim, naravno, to uopšte nije sporno. Ja mogu da vam kažem da kad je Srebrenica u pitanju, tu se radi o teškom ratnom zločinu, tu nema nikakve sumnje, bez obzira koliki je broj ljudi bio, a veliki je, sporan i taj broj ljudi, ali bez obzira, to su u najmanju ruku bili ratni zarobljenici, oni nisu mogli da budu streljeni na takav način. To je jedan težak ratni zločin, ja mislim da to nije genocid, zato što ne postoje opštinski genocidi, zato što su te presude protiv pojedinaca, a koji su Srbi po nacionalnosti, da su izvršili krivično delo genocida pred Međunarodnim krivičnim sudom, po meni pravno, to je pitanje pravne kvalifikacije. To je u suprotnosti, kako ja razumem, Konvenciju o genocidu, iz jednog vrlo prostog razloga koji građani mogu da razumeju. Zato što to nasilje nad tim ljudima nije moglo da ugrozi muslimane kao etničku grupu, ako ih ima 2 miliona. To je neophodno da bi postala ta namera i da je mogla da izazove tu posljedicu. Ali svejedno, znači to je nešto, ja bih podsjetio da je Republika Srbija o tome donala rezoluciju kad su u pitanju ti ratni zločini. Išao je Tadić u Srebrenicu, išao je i predsjednik Vučić u Srebrenicu. Znači mislim da je Srbija sa svoje strane dosta uradila, ali ovdje pokušava se od strane kolektivnog zapada već jedan dugi period da se nametne ta teorija krivice u odnosu na srpski narod. I mi od toga moramo se branimo. To je sasvim normalno. U jednoj rečenici, molim vas da traj. Neću jednu rečenicu. Moram bar 2 rečenice. Ajde sve. Prvo, pobjeda razuma je uključivanje Remića, njegov ispravan patriotski stav i ispravan odluka predsjednika Aleksandra Vučića da prihvati tu ideju i da čovjeka pošalje tamo koji jeste iskusan. Drugo, zamena teze u pitanju. Mi ovdje se bavimo sa istinom da je bio jedan težak ratni zločin, ali nama nameću priču o genocidu, a Naser Orić hoda po Slobodnikovoj, po Kravici, Bratunci i ostalim mestima, poklao isti broj ljudi koliko je u Srebrenici stradalo. Znači, mi smo pod napadom germansko-anglosaksonske priče. Pa čak ni Dodik ne kaže da je isti broj ljudi. Pa dobro, pa blizu je. Nećemo sada dalje... Pa dobro, da ne licitiramo za to sa brojkama mrtvih. Dobro, ako hoćete 3.500, 4.000, 4.200. Tu je razlika. Grozno je da je jedan čovjek, grozno je, bilo da je Srbin, bilo da je musliman, ali se stalno nameće zbog naše nezavisne politike, politike da samostalno odlučujemo o svojoj državi, da ne podležemo uticaju aždaje koje polako izlazi, hegemonija jednog unipolarnog sveta polako prestaje. Ovaj narod koji je danas glasao, juče glasao u Savetu Evrope, pa tamo neće biti 90% tih poslanika posle izbora u evropskim zemljama. Hvala vam mnogo na gostovanju, hvala što ste došli u uranak i dakle vidjet ćemo, u stvari u petak ćemo i znati ko ide na izbore, ko ne ide, ko izlazi, ko ne izlazi. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.